jako je bitno da znamo svoj identitet, dakle da znamo ko smo i odakle dolazimo i ko nas je stvorio. I upravo psalmista David, dakle to piše u 139. psalmu. Taj psalam je cijeli prelijep, uglavnom, u stvari na kraju je malo je možda oštri, ali takav je Stari zavjet po prirodi. Međutim, od 1. do 18. stiha je upravo psalmista u ovim stihovima, dakle prvih 18 stihova govori o ovoj temi o kojoj želim da govorim. Pogotovo je naglasak na stihu 13, 14, 15 i 16, ali također 17 i 18. Dakle, od 13. do 18. stiha je onako neki kao središnja tema, centralna tema ovog psalma. Ali ja ću vam pročitati od 1. do 18. Dakle, jer su baš dobri. I ovi stihovi nam stvarno govore ko smo mi, dakle, ko smo mi u Gospodu i odakle dolazimo. Koji je naš identitet, pravi identitet, ne ono kad te neko pita, kad smo bili mali, kad smo bili djeca, pitali su nas čiji si ili čija si, odmah smo znali da kažemo, onda kažemo prezime ili ime i prezime oca i onda svi znaju čiji smo, jel tako, iz koje kuće dolazimo, ali ovo je nešto još važnije, mnogo važnije od toga, dakle, potičemo od Boga, od Gospoda Boga koji je stvorio nebo i zemlju i koji je stvorio i nas i sve na zemlji i na nebu. Sve što je stvoreno, Bog je stvorio. I naravno potvrdu o tome imamo kroz cijelo Sveto pismo. Ima i previše stihova da bismo sada mogli da ih nabrojimo, ali upravo ovi stihovi govore o tome ko smo mi u odnosu na Gospoda prije svega. Kaže ovako, dakle, psalam 139 od 1. do 18. stiha. O Gospode, ti me proničeš i tebi sam poznat. Znaš me i kad sjedim i kad stojim. Poznaješ me misli iz daleka. Posmatraš me dok hodam, dok ležim i svjestan si svih mojih puteva. Elem, još mi riječi na jeziku nema, a ti, eto, o Gospode, poznaješ baš svaku. Obuhvataš me iz prijeda i straga, ruku svoju na mene polažeš. Čudesno mi je to saznanje, uzvišeno, nemoćan sam da ga shvatim. Od tvog duha gdje da odem, od tvog lica kuda da pobjegnem. Dignem li se do nebesa, ti si tamo. Spustim li se u svijet mrtvih i tamo si. Vinem li se zorinim krilima i preselim na kraj mora i tamo me ruka tvoja vodi. Pridržava me desnica tvoja. Sve i da kažem, tama će me svakako prekriti. Svjetlo oko mene ko noć će postati. Od tebe meni tama ne skriva i noć poput dana sija, jer i tama ti je kao svjetlo. Da, ti si mi nutrinu stvorio, satkao me u utrobi majke moje. Hvalit ću te što sam takav sazdan, zapanjujuće divan, što su ti djela čudesna, a duša je moja toga dobro svjesna. Moje kosti tebi nisu sakrivene bile, dok sam bio stvaran na tajnome mjestu, dok sam bio oblikovan u dubini zemlje. Oči su me tvoje ko zametak gledale. U tvojoj su knjizi zapisani dani moji određeni, a da još ni jedan od njih postojao nije. I kako su mi dragocjene tvoje misli, Bože. Kako ih je mnogo kad se zbroje. Da ih brojim, više ih je nego pijeska, a kada se probudim, još uvijek sam sa tobom. Amin. Dakle, prelijepi stihovi i obratimo pažnju na ovo, upravo na 16. stih, to je od 13. do 16. ali pogotovo je posljednji, jer u ovim stihovima imamo potvrdu da je abortus grijeh i da je to ubistvo zato što je upravo čovjek, od početka čovjek, dakle beba ili zametak u stvari, embrion ili kako se još zove, fetus, pa i zametak, to je ona kao mala tačka ili tačkica
koja nastaje, dakle, u trenutku začeća, vidimo da nas je Bog i tada poznavao i da su nas njegove oči gledale. I čak i prije nego što je taj zametak nastao, dakle prije nego što smo začeti, prije nego smo uopšte postojali, Bog je već znao. Naši dani su već bili određeni i u njegovoj knjizi zapisani. Kaže, oči su me tvoje ko zametak gledale, u tvojoj su knjizi zapisani dani moji određeni, a da još ni jedan od njih postojao nije. Dakle, mi još nismo ni postojali kada je Bog nas već poznavao, znao je da ćemo da budemo začeti, da se rodimo, znao da ćemo da postojimo i njemu ništa nije bilo skriveno. Znači, on je već to unaprijed znao i već nas je unaprijed poznavao. Tako da, kada pročitam ove stihove, mislim, sve je jasno i nema nikakve dileme da smo mi planirani od početka. Dakle, prije nego smo postojali, Bog nas je već imao u planu i znao je tačno i kako ćemo da se zovemo i kako ćemo da izgledamo i kakve će da budu naše osobine, dakle kakav će da bude naš karakter, boja glasa, dakle sve je znao o nama i svi naši dani su zapisani, dakle od prvog do posljednjeg na ovoj zemlji. Cijeli naš život na ovoj zemlji je već unaprijed zapisan, isplaniran. Nema ništa skriveno. Kaže ovako, još jednom ću pročitati, dakle, ova 4 stiha koja su baš glavna i ključna u ovom psalmu. Da, ali ovo da, ja kad čujem da u Svetom pismu, to mi je baš ono potvrda da je to sigurno tako. Znači sigurno je tako, bez sumnje. Kaže, da, ti si mi nutrinu stvorio, satkao me u utrobi majke moje. Hvalit ću te što sam takav sazdan, zapanjujuće divan. Ili hvalit ću te što sam takva sazdana, zapanjujuće divna, jel? Za nas žene. Što su ti djela čudesna, a duša je moja toga dobro svjesna. Moje kosti tebi nisu sakrivene bile, dok sam bio stvaran, to jest dok sam bila stvarana, na tajnome mjestu. Dok sam bio oblikovan, to jest bila oblikovana, u dubini zemlje. Oči su me tvoje ko zametak gledale, u tvojoj su knjizi zapisani dani moji određeni, a da još ni jedan od njih postojao nije. Znači, od početka, to jest prije početka. I još kaže, evo ponovo 17. 18. stih jer su prelijepi. I kako su mi dragocjene tvoje misli, Bože, kako ih je mnogo kad se zbroje. Da ih brojim, više ih je nego pijeska. Dakle, ne mogu se izbrojati, nemoguće. A kada se probudim, još uvijek sam sa tobom. Dakle, i dok spavamo, i dok smo budni, dakle, i u snu i najavi, što se kaže, Bog je uvijek s nama. I dakle, ne možemo se od njega sakriti, ne možemo nigdje pobjeći. Bog nas u potpunosti poznaje, uvijek zna gdje smo, šta radimo, šta mislimo, šta govorimo, kako se osjećamo. I ovo ne treba da nam bude nešto ne treba ovo da nas straši, nego ovo treba da nas u stvari utješi i ohrabri, da budemo stvarno ohrabreni ovim stihovima i ovim riječima, dakle ovim činjenicama u stvari, da nas Bog toliko dobro pozna i da uvijek zna u svakom trenutku gdje smo, šta radimo, razmišljamo, govorimo ili osjećamo. To je nama jedna velika utjeha i veliko ohrabrenje da možemo na Boga uvijek da se oslonimo, da nismo sami. On je naš stvoritelj i spasitelj, naš kralj i naš pomoćnik, dakle, koji je uvijek s nama. Dakle, u svemu nam pomaže, naravno, ako se uzdamo u njega, ako mu vjerujemo, ako se uzdamo u njega, ako se molimo i ako se pouzdamo u njega, ako stavimo svo svoje pouzdanje u Gospoda. Dakle, ne u ljude, nego u Gospoda Boga koji zaista sve mogući i on sve zna. Dakle, zašto bismo uopšte se mi oslanjali na ljude i stavljali sve pouzdanje u ljude koji ne znaju sve, koji dakle imaju djelimično znanje, djelimično razumijevanje, nego upravo svoje pouzdanje treba da stavimo u Boga koji je sveznajući, koji je svemoguć, dakle sve zna, sve može i dakle zaista njemu je sve moguće i sva slava, čast i hvala neka je njemu, neka našem Gospodu Isusu Hristu. Amin.
Budite blagoslovljeni zaista i nadam se da vam je ovaj video bio na blagoslov i podijelite ga sa nekim koga volite.